jedan od najboljih životnih standarda upravo unutar granica Europske unije i to je ono što smo dužni štititi. A sve se to ostvaruje kroz pravni poredak, kroz pravosuđe koje u državama članicama Europske unije mora biti učinkovito, neovisno i nepristrano. Htjela bih podsjetiti da smo prije nego što smo ušli u Europsku uniju bili dužni puno toga ispuniti u okviru poglavlja 23 da bismo uopće mogli biti jedna od država članica za tim stolom. A gledajući kako se danas ponaša hrvatska vlast, čini se da smo na to sve skupa zaboravili da odjednom to više nije važno. U proteklih 8 godina vladavine Andreja Plenkovića praktički je izbrisano sve što smo postigli u tom dugotrajnom i teškom putu pristupanja Europskoj uniji. Danas više ne postoje antikorupcijske institucije i tijela koje nisu pod nadzorom i pod kapom Andreja Plenkovića. Na takav način sva benefit koju bismo inače kao građani trebali ostvariti iz fondova i iz sredstava Europske unije u pravilu završe u krivim džepovima i ne donose dobro našim građanima. To je ono protiv čega se trebamo boriti i osobno ću se na europskoj razini zalagati za to da se jačaju sredstva i kapaciteti Europskog ureda javnog tužitelja s obzirom da naš USKOK, naš DORH, a niti povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa više ne mogu obavljati one zadaće zbog kojih su ta tijela i osnovana. To je jedan od razloga zašto pozivam birače da izađu na ove izbore. Odaziv je strašno bitan jer dođe li do jačanja uloge, pozicije pa i broja zastupnika iz redova HDZ-a i ovo malo borbe protiv korupcije što je u Hrvatskoj još preostalo, bit će oslabljeno i vrlo vjerojatno onesposobljeno u konačnom rezultatu.